što ću reći. Jeste ugasili? Nisam. Ja sam. Snima to? Da, da. Evo, želim da kažem upravo da nastavim temu sa majicom, da nastavim temu sa Thompsonom, da nastavim temu sa čovjekom. Ja nemam poginulog u svojoj obitelji, ali drago mi je da sam ostala, da sam preživjela rat, da sam bila u Vukovaru i da je, nažalost, od menih jako dragih ljudi koje poznajem pobinio Vladimir Kršić, pobinio Siniša Glavašević i mnogi drugi koje sad ne mogu se sjetiti, a koji su jako dragocjeni ljudi bili ovdje u Vukovaru. Nisu poginuli zato da mi njegujemo i ratujemo sa parolama ubij Srbina ili, ne znam, Ustaše, nisu zato poginuli. Taj moj Vladimir Kipšić je bio prekrasan čovjek. Siniša Glavašević je prekrasan čovjek. Ali ne događa se samo u Vukovaru da mladost uzima sebi neki prkos. I ja ne znam koliko i roditelji mogu učiti djelovati na to da im djeca prkosno nešto čudno se počne ponašati. Hoću reći to da u Zagrebu, u Ivanić Bratskoj ulici je sagrađena prekrasna crkva. Od crkve do te zgrade gdje sada mjesecima stoji u Srbiji. Ja, znači, sam tolerantna na takvu jednu parolu i svi mi građani smo tolerantni. Čemu to? Tko da digne glas da to vodi u dalje i dalje sukobe? Ako ću spomenuti sada Thompsona, jako mnogo ima polemika, da ja ne duljim. Zamislite, nakon tih događanja, tamo na trgu, jednostavno su isto učenici jedne škole u Zagrebu buntovno u tramvaju nosili da li majice ili ustaške kape u tramvaju i pisali one ustaške znakove. Znači, mi ratujemo, naša mladost, nažalost, nalazi smisla u ratovanju, u izražavanju nekog bunta. Ne znam da li baš, oni izražavaju bunt i prema službenoj politici, prema sadašnjem životu. I evo, sa tim ću završiti, žao mi je da naša djeca nemaju nešto lijepo da to žive od nas. Mi se čudno nemamo pravu mjeru, pravi rezultat kako da se nosimo sa posljeratnim teškoćama. A ja sam jedna generacija gdje sam predavala u školi i gdje je bilo izuzetno, predavala sam, bila sam razrednik jednom siromašnom razredu gdje su se svi izvrsno slagali. A doživjela sam situaciju kad je počeo rat, jedni su mi ratovali sa jedne strane, drugi sa druge. Sigurno u srcu nisu to nosili, ali ih je situacija na to navela i ne znam dalje kako se nose sa tim. Evo, toliko, htjela sam dati svoj prilog. Hvala lijepo na pažnju.